riječ nijesu nježne duše, pa još jedna nježna pjesmica i jedna mlada dama koja će svojim nježnim vokalom vam isto tako malo zatitrati animu ili diga srce. 14 je godina i pjevat će nam pjesmu koja nosi naslov Daj mi nježnosti. Pričam o tvojoj nježnosti, vraćam se u neke svoje nježne godine, kada je ova dama uistinu onako bila na ponos našega grada. Iz onako dobre glazbene obitelji, a ovaj festival upravo nekako želi naglasiti taj riječki glazbeni izričaj i te riječke glazbene priče. Pričamo o dami koja u originalu pjeva ovu pjesmu koja je upravo iznikla iz tako jedne glazbene obitelji. Riječ je o Meri Trnošelj koja u originalu pjeva pjesmu Daj mi nježnosti, a večerašnje nam je svoju i vašu nježnost potražiti ona. S nama je Medea Market Sidnik! Medea, komplimenti prvo na izgledu već u startu, vidi se da ima taj scenski touch, što bi rekli domaći ljudi. Medea, pitanje, kako uopće odabrati ovu pjesmu, kako si došla do ove pjesme? Zapravo mama mi je predložila ovu pjesmu, meni se pjesma jako svidjela i odlučila se da pjevam. A vidiš, stare generacije znaju što valja. I onda kad spojimo stare generacije ili mamu, pa onda kombinaciju tog glasa, dobijemo jednu dobitnu kombinaciju koju ćete vi svakako nagraditi pljeskom. Molim vas, podržite s nama je Medea!